Svjetsko prvenstvo prava je kruna sezone u svim biciklističkim disciplinama, a ono u MTB spustu održano je početkom rujna u Leogangu u Austriji. Nakon nekoliko kišnih dana, staza iznad Leoganga u austrijskim Alpama, južno od Salzburga, bila je osunčana i ubrzano se sušila. Mlada Francuskinja Morgan Schaar bila je među najboljima u polufinalnoj utrci, pa je u finalu s pravom mogla očekivati medalju ukoliko uspije izvesti savršenu vožnju. Na ravnom dijelu u sredini staze trebalo je pedalirati do daske i samo najjači su se ovdje mogli pokazati. Schaar je u cilj ušla s gotovo 10 sekundi prednosti i tako je skinula Kanađanku Mikaelo Gato s vruće stolice. Sljedeća na startu bila je Britanka Manon Carpenter, bivša svjetska juniorska prvakinja koja se dobro snašla i u svojoj prvoj seniorskoj sezoni. Carpenter je bila najjača britanska uzdanica, obzirom da u tom trenutku vodeća u svjetskom kupu Rachel Atherton nije uspjela postići zadovoljavajući rezultat zbog problema s leđima. U cilju ipak nije bila bolja od Schaar. Na kraju je kao najbolja iz polufinalne utrke nastupila dvostruka svjetska prvakinja, Francuskinja Emmeline Ragot. Na polovici staze Ragot je držala zlatnu medalju u rukama. Ipak u cilju je uspjela doći tek do srebra. Morgan Schaar postala je nova svjetska prvakinja i tako nastavila francusku dominaciju u ženskom spustu. U muškoj konkurenciji favorit Amerikanac Aaron Gwin nije uspio osvojiti zlato zbog izlijetanja iz zavoja. Talentirani Kanađanin Steve Smith u pravo je vrijeme ušao u formu i zahvaljujući dobroj vožnji u polufinalu bio je u najužem krugu pretendenata za medalje. U cilju je preuzeo vodstvo s nešto manje od sekunde prednosti. Bivši svjetski prvak, Britanac G. Atherton, nastupio je pretposljednji. Na prolaznom vremenu stekao je više od jedne sekunde prednosti. U cilju je preuzeo vodstvo, a iza njega nastupao je još samo jedan natjecatelj.
Svjetski prvak iz 2003. južnoafrikanac Greg Minnaar startao je posljednji. Kao jedan od najsnažnijih vozača odlično je pedalirao na ravnome dijelu u sredini staze. Bio je jedan od rijetkih koji se usudio provesti kroz ovu strmu pređicu. Nešto ranije na isti se potez odvažio Berislav Topol, koji je zajedno s Markom Šišovićem predstavljao Hrvatsku na ovoj utrci. Minnaar je u cilj ušao s pola sekunde prednosti i tako osvojio svoje drugo svjetsko prvenstvo. Prošlo je 9 godina od mog posljednjeg svjetskog naslova i danas sam bio pod velikim pritiskom, bio sam jako nervozan prije starta. Pokušao sam što bolje odvesti gornji dio staze jer sam znao da ću izgubiti vrijeme na ravnom dijelu. Još ne mogu vjerovati da sam pobjedio. Žao mi je zbog Gvina, mislim da je imao mehaničkih problema i znam da ovo nije najljepši način da pobjedim, no svi vozimo kako najbolje možemo i ponekad ispadnemo zbog kvara. Freaking out on MTB scale 6, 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